Osječki gradonačelnik Ivan Vrkić primio je osječke arhitekte Brunu i Predraga Rehnera nakon što su otac i sina svečanoj dodjeli u Barceloni ponijeli internacionalnu arhitektonsku nagradu za najbolju poslovnu zgradu. Tu prestižnu nagradu donijelo im je arhitektonsko rješenje Vukovarske gradske tržnice, koja je osim izgledom nagradu zaslužila svojom funkcionalnošću i prilagođenošću prodavačima i kupcima. Gradonačelnik je nagrađenom dvojcu zahvalio i za niz rješenja u gradu Osijeku, jer potpis Rehner danas nose Trg slobode, Trg na jugu 2, autobusni kolodvor te još mnogi objekti koji uljepšavaju i moderniziraju vizuru grada Osijeka. Projekt prekogranične suradnje Domaća hrana za domaće ljude, kojega su provodile hrvatska i mađarska strana, polako se bliži kraju. Na Osječkoj je glavnoj tržnici održan posljednji festival pod nazivom 4-godišnja doba Zlatna jesen na Osječkoj tržnici. Uz predstavljanje rukotvorina šokačke grane predstavljen je i tradicijski slavonski i mađarski doručak langošice. Spravljale su ga članice udruge Žena Biljanke, a zainteresiranih za degustaciju bilo je toliko da je bilo teško ispeći dovoljan broj ovih slasnih proizvoda. Organizatori tržnica Osijek uvjereni su kako će aktivnosti nastale tijekom projekta biti nastavljene i u buduće, jer su polučile veliko zanimanje građana s obje strane granice. U Vukovaru su potpisani ugovori s gospodarstvenicima koji su ostvarili potporu iz programa mjera poticanja razvoja poduzetništva na području grada Vukovara u 2018. Zaprimljeno je 138 zahtjeva, od kojih je odobreno njih 116, u ukupnom iznosu od nešto više od 1.962.000 kuna, čime su gotovo u potpunosti iskorištena 2 milijuna kuna osigurana u gradskom proračunu. Od ukupno 14 mjera najiskorištenija je mjera 3, očuvanje postojećih radnih mjesta, za koju je potpisano 50 ugovora vrijednih preko 463.000 kuna. Sufinancirano je i otvaranje 20 novih obrta ili društava s više od 251.000 kuna, a za potrebe nabave nove opreme ili proširenje kapaciteta kroz mjeru 11 isplaćeno je više od 440.000 kuna. Poljoprivredni institut Osijek provodi projekt Cross 3 ukupne vrijednosti 550.000 eura, kojim će se u razdoblju 2017-2020 poboljšati voćarska mehanizacija te razviti novi tipovi sadnica za podizanje konkurentnosti lokalnog rasadničarstva i voćne proizvodnje. Projekt se provodi u sklopu Interregipa programa Hrvatska Srbija pod nazivom Razvoj novih tipova sadnog materijala za voćarstvo u razvoju baziran na lokalnim genetskim resursima i suvremenim tehnologijama. Glavni predavači na drugoj po redu međunarodnoj radionici koja je održana u sklopu projekta bili su ravnatelj Hrvatskog centra za poljoprivredu, hranu i selo Krunoslav Dugalić, profesor s Novosadskog poljoprivrednog fakulteta Zoran Keserović te Vesna Tomaš s Poljoprivrednog instituta Osijek. Partneri na projektu su Županijska razvojna agencija Osječko-baranjske županije i Poljoprivredni fakultet iz Novog Sada. Prvog dana kvalifikacija na svjetskom gimnastičkom kupu u njemačkom Cottbusu nastupila su trojica hrvatskih vježbača i to iskusni dvojac na konju s hvataljkama Filip Ude i Robert Seligman te mladi Aurel Benović na parteru. Čakovčanin Filip Ude vježbom ocjenjenom 14.533 plasirao se u finale kao peti, dok je Osječanin Robert Seligman za svoju izvedbu zaslužio sudačku ocjenu 14.233, što je bilo dovoljno za osmo mjesto posljednje koje vodi u finale turnira u Cottbusu. Mladi Osječanin Aurel Benović u svojoj prvoj seniorskoj sezoni te na trećem natjecanju iz serije svjetskog kupa u karijeri osvojio 35. mjesto na parteru s ocjenom 11.166. Subota donosi umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz mjestimičnu kišu, čija se glavnina očekuje u drugom dijelu dana. U unutrošnjosti zemlje tijekom jutra i prije podneva mjestimica je moguća magla. U većini kopnenih predjela vjetar će biti slab, jugozapadnog smjera. Jutarnje temperature na kopnu će se kretati od 3 do 8 celzijevih, a najviše dnevne između 10 i 14 stupnjeva.